Neka je blagosloven i sretan dan crnogorskih svetitelja. 21. maj kada obilježavamo praznik crnogorskih svetitelja. A 21. maj je praznik nezavisnosti Crne Gore. Neka je sretan i blagosloven sa ovoga svetog mjesta, ispod Lovćena, i neka svakom čovjeku koji voli Crnu Goru, ma gdje god on bio, sretan i blagosloven ovaj praznik. Da svi crnogorski svetitelji uvijek se mole za ljubav, za sreću i napredak naše domovine Crne Gore. Provedri nam više gore crne,